Iako je infrastruktura u ovom dijelu Hrvatske u lošem stanju, u nju se desetljećima nije ulagalo. Sve je to jasno smanjilo zanimanje za taj oblik prometa koji se u svijetu sve više razvija i postaje ozbiljna alternativa zračnom prometu. Iz aviona se vidi bez velikih analiza da se u našu željeznicu praktički ništa ne ulaže. Vi danas kad se vozite po svijetu, to su vam suvremene pruge, danas je koncept taj da se Europa povezuje željeznicom. Dok se u Hrvatskoj gase željeznički pravci, svijet gradi tunele koji će povezivati primjerice Španjolsku i Francusku, Europu i Afriku. To je sigurno stvar budućnosti i Hrvatska mora što prije strateški se opredijeliti da idemo u razvoj željeznice. Međutim, politika željeznicu obilazi i ostaje gluha na struku koja upozorava na njezinu važnost. Nas zapravo niko niš ne pita, nego mi pokušavamo inicirati te projekte i opet ćemo inicirati. Što se tiče Osijeka, moglo bi se reći da su željeznički koridori u ovom trenutku barijera urbanom i gospodarskom razvoju grada. Raskrižja cestovnih i željezničkih pravaca poznato je koče i usporavaju promet. Trebamo ta raskrižja denivelirati i uvijek je ono pitanje šta raditi, da li cestu, odnosno prometnicu za kolni promet dići iznad željezničke pruge ili opustiti ispod tla ili raditi nešto sa željezničkom prugom. Međutim, to tako nije jednostavno, to je vrlo teška i troma infrastruktura koja jednostavno ne može imati tolike nagibe i ne može se penjati i spuštati, a da za to nema dovoljno prostora. Lakše je raditi s prometnicama, ali to opet povlači puno drugih pitanja i donosi opasnost da cijeli gradski blokovi ostanu prometno izolirani. Rješenje treba tražiti s Hrvatskim željeznicama. Nažalost, Hrvatske željeznice su jedan veliki trom sistem u kojoj se rukovodeći ljudi jako često mijenjaju. To je jedno, drugo, oni nemaju novaca, nemaju sredstava za takve radikalne zahvate. Ipak, nedavno je dogovorena izrada studije prometnog čvora Osijek u kojoj će sudjelovati i Hrvatske željeznice. Ta će studija biti temelj za izmjenu željezničkih koridora kroz Osijek.